Noćno radno vrijeme kontejnerskog terminala na Brajdici stvara probleme stanovnicima Sušaka, naročito onima čiji se stambeni prostori nalaze u neposrednoj blizini. Niko ne dvoji o tome da terminal mora raditi. Naravno da mora raditi. Međutim, nama je najveći problem noćna buka. Ta noćna buka je od 22 sata pa uzmimo do 6 sati ujutro. Kad bi se to uspjelo smanjiti, to bi bio naš najveći dobitak. Zbog problema zvučnog i svjetlosnog onečišćenja kontejnerskog terminala na Brajdici, Vijeće mjesnog odbora Centar Sušak u srpnju je organiziralo raspravu koja je donijela neke rezultate. Svjetlosno onečišćenje se smanjilo, odnosno reflektori više nisu direktno upereni u prozore i stambene zgrade. Problem buke ipak je još uvijek prisutan. To je veliki problem koji zahvaća više mjesnih odbora, zato smo išli na jednu koordinaciju da bi se to lakše riješilo, ali najvažnije od svega da uvijek postoji rješenje i može se ako postoji volja za radom i rješavanjem tih problema. Smatraju kako rješenja postoje i ona nisu karakteristična samo za Rijeku, jer se i drugi lučki gradovi susreću s tim problemima, ali su u suradnji s građanima oni riješeni. Profesor Igor Ružić dao je primjer Koparske luke. Prvo, luka Koper ne negira postojanje buke i prekoračenje tih zakonskih normativa. Zbog toga je luka Koper postavila u stambenim naseljima tri mjerne stanice koje konstantno mjere, čiji se rezultati mogu vidjeti online, dakle 24 sata dnevno. Mi ćemo pokušati svim sredstvima, nažalost mi jesmo nezavisni, mi nemamo neku stranačku podršku, ali kogod nam da ruku pomoći, mi ćemo je rado prihvatiti. Iako se za terminal na Brajdici tvrdi kako je opremljen najsuvremenijom tehnologijom, iz odbora ipak vide druga rješenja. Tako da se noću manje radi na terminalu. A tko onda to određuje? Sam terminal, jasno, ni sam ne želi raditi noći jer noći ne radi skuplji. Oni će to napraviti na način kada budu dobili novi vez i kada budu mogli vezati dva broda odjednom. Kada budu vezali dva broda odjednom, automatski će prestati potreba za noćnim radom. Iz Vijeća mjesnog odbora upozoravaju i kako će se svi problemi koji danas postoje na Brajdici ponoviti u većoj ili manjoj mjeri i na budućem kontejnerskom terminalu na Mlaki. Postavlja se pitanje vode li se razgovori i poduzimaju li se mjere s budućim koncesionarima kako bi se prevenirali potencijalni problemi na toj lokaciji. Sljedeći sastanak dogovoren je za siječanj kada će se poduzeti daljnje akcije na temelju onoga što će se do tada realizirati.